Niti smo mi upali u Ukrajinu. Niti nas se prije svega pitalo, niti smo sudjelovali stvarno kad su se donosile ključne odluke o reakciji Zapada i NATO-a, niti smo na to mogli utjecati, niti smo se previše gurali, osim nekih u prvi red. Isto i sad. Dakle, mi smo ušli u NATO s primarnim ciljem i razmišljanjem da nas Amerikanci prije svega zaštite od barbarluka i upada oni s kojima smo imali povijesno probleme. To je Beograd. To je tako, da se ne lažemo. Nije Sofija, nije više, nije ni Budimpešta. To je bilo prije 20 godina. I sad su se okolnosti promijenile. Dakle, NATO je postao ne globalni policajac, nego globalni skinđica. Subjekt smo mi. Ajde Rusija, pa Kina, sutra je vjerojatno Alfa Centaur. I sve to skupa, u svemu tome skupa i Hrvatska sudjeluje izdavanjem nekakvih imaginarnih promisornih nota, odnosno mjenica. Tu je i naš kap naše krvi, bar su krvi. S obzirom da smo poznati kao puno krvo narod, ili bar mislimo da jesmo, onda je to krv. Dakle, niti nas se pita, niti tome izravno sudjelujemo i svaka riječ posebno potez i odluka treba biti dodatno balansirana, a ne se da čarmirati razno raznim inicijativama, platformama i u tome gledati prostor za nekakav osobni probitak kada dođe pravo vrijeme. Ja više nemam prostora za osobni probitak. Tu sam gdje sam gotovo, kao karijera završena. Mislim, je prije ovoga.